Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli u video lekcije Matematika za šesti razred. Danas ćemo naučiti uspoređivati razlomke. Moje ime je Snježana Huđek. Nakon ove lekcije moći ćete uspoređivati razlomke jednakih nazivnika, uspoređivati nenegativne racionalne brojeve i redati po veličini nenegativne racionalne brojeve koristeći se produženom nejednakošću. Za aktivno sudjelovanje u ovoj video lekciji potrebni su vam bilježnica, olovka i bojice. Kod zadataka zaustavite video i pokušajte riješiti sami. Kad riješite zadatke, pokrenite ponovo video i provjerite svoja rješenja. U najavi ove lekcije govorila sam o nenegativnim racionalnim brojevima. To su svi pozitivni racionalni brojevi i broj nula. Koji sve brojevi pripadaju ovoj skupini? Nabrojimo ih. To su pozitivni razlomci, pravi i nepravi. To su prirodni brojevi i nula. Zatim slijede decimalni brojevi, mješoviti brojevi i postoci i promili. Ponovimo. Do sada ste uspoređivali prirodne brojeve i cijele brojeve. Za uspoređivanje dva broja koristili ste matematičke oznake, koje naravno imaju i svoje značenje. Kod dva broja prvo određujemo jesu li oni jednaki ili su različiti. Dakle, koristimo oznaku jednako i različito ili nije jednako. Ako brojevi nisu jednaki, utvrđujemo jesu li oni veći ili manji. Pa koristimo oznaku manje i oznaku veće. Uspoređivanje razlomaka jednakih nazivnika. U prvom primjeru slijedi zadatak. Usporedimo razlomke 2/7 i 5/7. Razlomak 2/7 možemo grafički prikazati kao pravokutnik koji smo podijelili na 7 jednakih dijelova i obojili dva takva dijela, 2/7. 5/7 pravokutnik dijelimo na 7 jednakih dijelova, obojimo 5 takvih dijelova i prikazali smo 5/7. Sada možemo usporediti 5/7 i 2/7 tako da gledamo prvo sliku. Utvrđujemo da su 2/7 manje od 5/7. Pa možemo zaključiti manji je onaj razlomak koji ima manje sedmina. 2/7 je manje od 5/7. Isto tako pogledamo razlomke 5/7 i 2/7. 5/7 je veće od 2/7, pa zaključujemo da je veći onaj razlomak koji ima više sedmina. 5/7 je veće od 2/7. Zaključimo. Kako uspoređujemo razlomke jednakih nazivnika? Možete li odgovoriti sami? Od dvaju razlomaka jednakih nazivnika manji je onaj koji ima manji brojnik, a veći je onaj koji ima veći brojnik. Slijedi zadatak za vaš samostalni rad. Zadatak prvi. Usporedi brojeve. Usporedi brojeve u A primjeru 3/5 i 2/5, B primjer 4/11 i 9/11, i u C primjeru 158/169 i 153/169. Molim vas sada zaustavite video i pokušajte riješiti zadatke sami. Kad završite, ponovo pokrenite video. Rješenje. U A primjeru uspoređivali smo brojeve 3/5 i 2/5. Uočimo da imaju razlomci jednake nazivnike i uspoređujemo samo njihove brojnike 3 i 2. 3/5 je veća od 2/5. U
B primjeru uspoređujemo 4 jedanaestine i 9 jedanaestina. Uočimo opet jednake nazivnike. Pa uspoređujemo samo brojnike. 4 i 9. Zaključujemo 4 jedanaestine je manje od 9 jedanaestina. I u C primjeru opet vidimo da su razlomci jednakih nazivnika i možemo usporediti samo njihove brojnike. 158 i 153. 158 kroz 169 je veće od 153 kroz 169. Ako ste točno riješili ove zadatke, čestitam. Ako niste, pokušat ćete ponovo. U zadacima se mogu pojaviti različiti nenegativni racionalni brojevi. U sljedećim primjerima pokazat ću vam kako rješavati zadatke koristeći uspoređivanje razlomaka jednakih nazivnika. Pogledajmo primjer drugi. Marko je kupio 11 dvanaestina kilograma šljiva, a Luka 1 kilogram jabuka. Tko je kupio manje voća? U ovom zadatku imamo razlomak 11 dvanaestina i prirodni broj 1. Najlakši način da riješimo ovaj zadatak je da se prisjetimo kakvi su to pravi razlomci. Pravi razlomak ima brojnik manji od nazivnika i manji je od 1. Razlomak 11 kroz 12 ima brojnik manji od nazivnika pa je manji od 1. Možemo odgovoriti na pitanje tko je kupio manje voća. Marko je kupio manje voća. Primjer treći. Brat i sestra počeli su čitati istu knjigu. Brat je pročitao 700 stranica knjige, a sestra 0,4 stotinke stranica knjige. Tko je pročitao više? U ovom zadatku pojavljuje se razlomak 7 kroz 100 i decimalni broj 0,4 stotinke. Opet se trebamo prisjetiti da smo naučili da se svaki decimalni broj može zapisati kao razlomak. Pa ćemo 0,4 stotinke zapisati kao razlomak 4 kroz 100. Možemo dakle usporediti dva razlomka jednakih nazivnika, 7 kroz 100 i 4 kroz 100. 700 je veće od 400. Dakle, 7 kroz 100 je veće od 0,4 stotinke. Tko je pročitao više? Odgovor je, brat je pročitao više stranica knjige. Četvrti primjer. Jela je visoka 3,11 šesnaestine metra, a bor 49 šesnaestine metra. Koje je stablo više, jela ili bor? U ovom zadatku imamo dva broja. Mješoviti broj 3,11 šesnaestine metra i razlomak, i to nepravi razlomak, 49 kroz 16. Ovaj zadatak možemo riješiti na dva načina. Nepravi razlomak 49 kroz 16 ćemo prikazati kao mješoviti broj ili mješoviti broj 3,11 šesnaestina ćemo zapisati kao nepravi razlomak. Dakle, nepravi razlomak 49 kroz 16 jednako je 49 podijeljeno sa 16 i možemo zapisati kao 3,1 šesnaestina. Uspoređujemo dva mješovita broja. Tako da prvo uspoređujemo njihove cijele dijelove. 3 cijela i 3 cijela. To je jednako. Zatim uspoređujemo i gledamo prvo da li su nazivnici jednaki. 16 i 16. Možemo ova dva broja usporediti tako da usporedimo razlomke 11 šesnaestina i 1 šesnaestina. 3,11 šesnaestina veća je od 3,1 šesnaestina. Ili mješoviti broj 3,11 šesnaestina zapišemo
kao nepravi razlomak. 3 cijela ima 48 šesnaestina plus 11 šesnaestina je jednako 59 šesnaestina. Uspoređujemo dva neprava razlomka. Opet prvo utvrđujemo jesu li i nazivnici jednaki. I tada uspoređujemo samo njihove brojnike. 59 je veće od 49, 59 kroz 16 je veće od 49 šesnaestina. Možemo odgovoriti na pitanje koje je stablo više. Odgovor je, jela je viša. Zadatak drugi. Ovo je zadatak za vaš samostalni rad. Sada ću se ja malo odmoriti, a vi ćete malo raditi. Trebate usporediti brojeve. U A primjeru razlomak 3 petine i prirodni broj 1. B primjer, prirodni broj 2 i 14 sedmina. U C primjeru imate mješoviti broj i razlomak. I u D primjeru decimalni broj i razlomak. Sada zaustavite video i riješite zadatke. Kada završite, ponovo pokrenite video. Kako smo mogli riješiti ove zadatke? A primjer, 3 petine, pravi razlomak je manji od 1. Mogli smo i prirodni broj zapisati u obliku razlomka 5 kroz 5. Pa onda usporediti samo brojnike 3 i 5. U B primjeru, prirodni broj 2 i razlomak 14 sedmina. Možemo uočiti da je razlomak 14 sedmina prividni razlomak jer je 14 podijeljeno sa 7 točno 2. Pa usporedimo 2 i 2. To je jednako, pa je i 2 jednako 14 sedmina. U C primjeru mješoviti broj zapišemo u obliku nepravog razlomka. 1,8 kroz 23 jednako je 31 kroz 23. Dakle, 1,8 kroz 23 je manje od 32 kroz 23. I u D primjeru decimalni broj zapisujemo u obliku decimalnog razlomka. 0,8 tinki jednako je 8 kroz 10. I 0,8 desetinki je veće od 7 kroz 10. Opet čestitam svima onima koji su ovo riješili točno. A oni koji nisu, neka pokušaju ponovo. Evo još nekoliko primjera u kojima se pojavljuju nenegativni racionalni brojevi. Primjer peti. Na satu matematike Karlo je točno riješio 3/4 zadataka za vježbu, a Maja 76%. Tko je točno riješio više zadataka? Ovdje imamo dva broja. Razlomak 3/4 i postotak 76%. Oba broja moramo prikazati kao razlomak s nazivnikom 100. 3/4 proširit ćemo brojem 25 i dobiti 75 kroz 100. 76%, svi postoci su razlomci s nazivnikom 100. Dakle, 76% je jednako 76 kroz 100. Možemo usporediti dva razlomka jednakih nazivnika. Pa uspoređujemo samo brojnike. 75 i 76. 75 je manje od 76. 75 kroz 100 je manje od 76 kroz 100. Pa je i 3/4 manje od 76%. Tko je točno riješio više zadataka? Maja je točno riješila više zadataka od Karla. Primjer šesti. U voćnom soku od naranče udio je konzervansa 8 promila. U soku od bresaka udio je konzervansa 8 kroz 1000. U kojem je voćnom soku udio konzervansa manji? Da li nam je ovaj podatak bitan? Ako želimo popiti zdravi voćni sok, želimo dobiti i kupiti onaj sok koji ima manji udio konzervansa.
Prisjetimo se, razlomak s nazivnikom 1000 naziva se promil. Pa 8 promila možemo zapisati kao razlomak 8 kroz 1000. Uspoređujemo dva razlomka jednakih nazivnika. U ovom slučaju su i brojnici jednaki, pa su ova dva razlomka jednaka. Odgovor glasi, u oba soka jednak je udio konzervansa. Dakle, pri kupovini ovih voćnih sokova, ovaj podatak nam ne bi bio izuzetno koristan i važan. U sedmom primjeru naučit ćemo kako koristiti produženu nejednakost. Zadatak glasi, poredaj zadane brojeve po veličini koristeći se produženom nejednakošću. Zadatak možemo riješiti na dva načina. Prvo ćemo sve brojeve zapisati kao razlomke. Dakle, u ovom slučaju to su koji brojevi? To je broj 1, zapisujemo ga kao razlomak 6 kroz 6. Mješoviti broj 2,1, zapisujemo kao nepravi razlomak 13 šestina. I 0 je jednako 0 kroz 6. Pri uspoređivanju sada imamo sve razlomke s nazivnikom 6, pa možemo uspoređivati njihove brojnike. 5, 6, 15, 13, 0, 11 i 6. Mogli smo i neprave razlomke zapisati kao mješovite brojeve. Dakle, ovdje ćemo nepravi razlomak 15 šestina napisati kao mješoviti broj 2,3 šestina. 11 šestina je jednako 1,5 šestina i razlomak 6 šestina je jednako 1. Što ćemo ovdje uspoređivati? Kada imamo zapisane brojeve kao mješovite brojeve, uvijek se prvo uspoređuju cijeli dijelovi. Nakon toga razlomci. Naravno, moraju biti razlomci jednakih nazivnika. Rješenje. 0 je manje od 5 šestina, 0 je manje od bilo kojeg pozitivnog racionalnog broja. 5 šestina je pravi razlomak, pa je manji od 1. 1 je jednako 6 šestina, 6 šestina je manje od 11 šestina, 11 šestina je manje od 2,1 šestine i 2,1 šestina je manje od 15 šestina. Zadatak treći. Ovo je zadatak opet za vaš samostalni rad. Zadatak glasi. Poredaj po veličini brojeva. Promotrite ove zadane brojeve. Uočit ćete da imate različite ne negativne racionalne brojeve. Pravi razlomak, nepravi razlomak, mješoviti broj, postotak, decimalni broj, prirodni broj. Zaustavite video, razmislite i pokušajte riješiti zadatak. Evo kako smo mogli riješiti ovaj zadatak. Zapišemo sve brojeve u obliku mješovitog broja. Uočimo da imamo tri broja koja su pravi razlomci. To je pravi razlomak 51 kroz 100, decimalni broj 0,75 stotinki, koje možemo zapisati kao 75 kroz 100, i 75% je 75 kroz 100. Sljedeći brojevi su brojevi veći od 1. Koji su to brojevi? To je broj 2, nepravi razlomak 23 kroz 13 je 1,10. 2,1 stotnina je već mješoviti broj,
Nepravi razlomak 234 kroz 100 je 2,34 kroz 100 i razlomak 3 cijela, odnosno mješoviti broj 3,1 kroz 100. Sada možemo uspoređivati ove broje. Prvo ćemo poredati brojeve koji su manji od 1. To su razlomci 51 kroz 100, 75 kroz 100 i 75 kroz 100. Utvrđujemo da je 51 kroz 100 manje od 0,75, a 0,75 stotinki i 75% je jednako. Dalje, svi brojevi, mješoviti brojevi, imaju cijeli dio. 2, 1 ili 3. Najmanji je onaj koji ima cijeli dio 1. Pa je 23 kroz 13, odnosno 1,10/13, sljedeći broj koji se nalazi u našoj produženoj nejednakošću iza broja 75%. Dalje slijede brojevi koji imaju cijeli dio 2. Uspoređujemo samo njihove brojnike. I na kraju je najveći broj, onaj broj koji ima najveći cijeli dio. To je mješoviti broj 3,1 kroz 100, jer ima cijeli dio 3. Sada možemo zaključiti i zapisati rješenje produženom nejednakošću. Zapišemo zadane brojeve onako kako su nam zadani i produženom nejednakošću upišemo rješenje. Nadam se da ste ovaj zadatak riješili točno. Čestitam svima na točno riješenim zadacima. Kako bi provjerili svoje znanje, možete riješiti zadatke na ovoj poveznici. Bit.ly uspoređivanje 6. razred 1. Ili se možete poslužiti QR kodom. Želim vam puno uspjeha u rješavanju zadataka. Do sljedećeg susreta i nove lekcije. Doviđenja!